U našoj emisiji ćemo govoriti nevjerojatan broj informacija koje će biti izvanredno bitne za samu štitnjaču. Govorit ćemo koji su glavni simptomi bolesne štitnjače. Govorit ćemo čak o tome kako primijetiti da imate bolesnu štitnjaču kod kuće, koje su jako loše navike koje radite, a da vaša štitnjača radi puno gore, i puno jako bitnih informacija čak i o tome kada bolesna štitnjača najčešće napada osobe, sve u današnjoj emisiji. Štitnjača je mala žlijezda u obliku leptira koja se nalazi na prednjem dijelu vrata, ispod Adamove jabučice. Iako je malih dimenzija, njezina uloga u našem organizmu je golema. Štitnjača proizvodi hormone koji reguliraju gotovo sve tjelesne funkcije, od razine energije i metabolizma do raspoloženja, temperature tijela i rada srca. No što se događa kada štitnjača radi loše? U nastavku odgovaramo na ključna pitanja. Koji su rani znakovi bolesne štitnjače? Koje navike još štete? Što točno radi štitnjača? Kada se problemi sa njom najčešće pojavljuju i kako je možete provjeriti kod kuće? I kad razmišljamo o samoj štitnjači, dvije bolesti su najčešće, realno jedna je daleko najučestalija, to se naziva usporeni rad štitnjače ili hipotireoza. Da ću vam reći koji su prvi rani simptomi hipotireoze, ali i ubrzanog rana štitnjače, pa ovo jako dobro zapamtite. Problemi sa štitnjačom mogu biti vrlo suptilni u početku. Uglavnom se manifestiraju kroz nespecifične simptome, koji se lako mogu pripisati umoru, stresu ili starenju. No ako se više njih javi istovremeno, to je znak za oprez. Ovo su najčešći rani simptomi hipotireoze, usporenog rada štitnjače. Prvo će biti umor, iscrpljenost i pospanost. Dobivanje na težini bez promjena prehrane. Osjetljivost na hladnoću. Suha, lomljiva kosa i nokti. Depresivno raspoloženje. Sporiji puls. Zatvor, slabija koncentracija i magla u glavi. Te neredovite i obilne menstruacije. Ako imate hipertireozu ili ubrzani rad štitnjače, često ćete razvijati simptome poput nervoze i razdražljivosti. Gubitka kilograma bez dijete. Imat ćete pretjerano znojenje, ubrzani puls i palpitacije. Osjetljivost na toplinu, proljev, nesanicu, drhtanje ruku, izbuljene oči kod Basedovljeve bolesti. Ako prepoznate ove znakove, preporučuje se testiranje hormona TSH, FT3, FT4 i antitijela TPO i anti-TGA. To je ono sve što bi trebali napraviti. Ako ste primijetili neko od ovih simptoma koje sam rekao, morate napraviti krvne pretrage i utvrditi da li možda imate neki od tih hormona povećanih ili smanjenih, i onda prema tome ćete raditi i planirati samo liječenje. Ono što je još jako bitno za reći, koje su loše navike za štitnjaču? Zdravlje štitnjače ovisi o više faktora: genetici, okolišu i načinu života. Mnoge navike iz svakodnevice mogu štetiti funkciji štitnjače i povećati rizik od bolesti. Navike koje štete štitnjače su prije svega kronični stres. To znači stalna aktivacija hormona stresa. Kortizola može usporiti rad štitnjače i narušiti hormonalnu ravnotežu. Drugo će biti nedostatak joda, selena i cinka. Ovi nutrijenti ključni su za pravilnu proizvodnju hormona. Pretjerana konzumacija soje i glutena kod osoba sa autoimunim bolestima štitnjače, Hashimoto i Basedov, može pogoršati stanje. Pušenje i alkohol dokazano štetno djeluju na štitnjaču i mogu potaknuti upalne procese. Korištenje pesticida, plastike i kozmetike sa toksinima, koji su endokrini disruptori, mogu ometati funkciju štitnjače. I ono što moram jako bitno za reći, veliki broj osoba ima bolesnu štitnjaču i pogoršava funkcioniranje štitnjače kad imate kroničnu nesanicu. Kronična nesanica utječe na mnogo aspekata našeg zdravlja, a jedan od onih aspekata koji jako loše djeluje biti će na funkcioniranje štitnjače. Dakle, kronična nesanica, loše spavanje, loša funkcija same štitnjače. A zapravo što radi štitnjača? Štitnjača proizvodi dva glavna hormona, T4-tiroksin i T3-tioditronin, koji imaju snažan utjecaj na gotovo svaki organ u tijelu. Njime se upravlja iz hipofize, malene žlijezde u mozgu, preko hormona TSH, tirostimulirajući hormon. A jedna od glavnih funkcija štitnjače su regulacija brzine metabolizma. Utječu na temperaturu tijela, upravljaju radom srca, mozga, jetre i probavnog sustava. Važni su za normalan razvoj mozga kod djece, te utječu na plodnost i reproduktivne funkcije.
te održavaju mentalnu bistrinu, energiju i dobro raspoloženje. Disfunkcija štitnjače može utjecati na sve sustave u tijelu, zato je pravovremena dijagnoza izuzetno važna. I kada mi razmišljamo o samoj bolesti štitnjače, nekoliko jako bitnih informacija su ključne. Kada sama bolesna štitnjača po znanstvenim dokazima se ne aktivira u najvećem broju slučajeva, ovo će vam biti jako interesantno za saznati. Problemi sa štitnjačom mogu se javiti u bilo kojoj životnoj dobi, ali se najčešće otkrivaju između 30. i 60. godine života. Hipotireoza ili usporena štitnjača je češća kod žena, posebno nakon poroda i u menopauzi. Autoimune bolesti, na primjer Hashimoto tireoidis, mogu se pojaviti već u 20. godinama života. Hipertireoza je češća kod žena u dobi od 20. do 40. godine, ali se može javiti i kasnije. Genetska predispozicija, stresni događaj, trudnoća i infekcije, ali i nepravilna prehrana mogu potaknuti bolest ranije nego što se očekuje. I prevedeno znači u najvećem broju slučajeva samo bolesnu štitnjaču će dobivati žene. Najčešće bude između 30. i 60. godine života, ali u nekim slučajevima to bude naravno i u 20. I o tome jako morate voditi računa. Još ću vam dati jednu informaciju koju veliki broj vas ne zna. Rekao sam malo prije, samu bolesnu štitnjaču ćete napraviti putem kontrole kod vašeg liječnika, putem krvnih pretraga, ultrazvuka štitnjače i slično. Međutim, možete ponekad malo i kod kuće pogledati kako vaša štitnjača izgleda, pa da onda možda možete primijetiti rane znakove bolesne štitnjače. Kako provjeriti štitnjaču kod kuće? Iako se prava dijagnoza može postaviti samo putem krvnih pretraga i pregleda liječnika, postoje jednostavni načini da kod kuće primijetite mogući problem. Prvo, promatranje vrata ispod ogledala. Stanite ispred ogledala, nagnite glavu natrag i progutajte gutlje vode. Promatrate područje iznad ključne kosti ispod grkljana. Ako primijetite izbočenje, kvržicu ili asimetriju, moguće je povećavanje štitnjače ili guša. Drugo, mjerenje bazalne temperature. Mjerite temperaturu ispod pazuha svako jutro. Odmah nakon buđenja. Vrijednosti ispod 36,3 mogu biti znak usporene štitnjače uz druge simptome. I treće može biti promatranje simptoma. Vodite dnevnik simptoma promjene u težini, energiji, raspoloženju te radu crijeva i radu srca i sl. Ako primijetite više simptoma, ovo što smo danas nabrojali, obratite se medicinskom stručnjaku. Zdravlje štitnjače je ključno za ravnotežu cijeloga organizma. Rano prepoznavanje simptoma, izbjegavanje loših navika i pravovremena kontrola mogu spriječiti ozbiljne posljedice. Ako sumnjate na poremećaj štitnjače, ne odgađajte. Jednostavna krvna pretraga može otkriti mnogo. Ono što vam zapravo želim reći, kao i uvijek moji dragi gledatelji, kada imate bolest u štitnjaču, glavni način kako ćete biti zdravi će biti zdrav način života i ciljani prirodni lijekovi. Zato sam ja i moja ordinacija ovdje svima vama, svi vi koji želite saznati kako se putem programa prirodnih liječenja i nutricionizma zajedno sa prirodnim lijekovima liječi i zapravo sprečava bolesne štitnjače, nazovite Mario Lab Centar iz Zagreba u Hrvatskoj na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Mi danas radimo sa cijelim svijetom i to radimo od 25 godina. Imamo specijalne programe liječenja upravo za bolesnu štitnjaču. Sve se odnosi na zdrav način života i prirodne lijekove. Ukoliko ste jedna od osoba koja to želi napraviti, slobodno nas nazovite i dogovorite termine liječenja. Svi vi koji želite saznati nešto više o načinima i zapravo specijalno ću vam dati jedan video zapis koji je jako interesantan. Biti će daleko najgora hrana i namirnica za vašu štitnjaču. Molim vas, pogledajte ovaj video zapis pored mene, otvorit će vam oči što vama kompletno uništava štitnjaču, a da jedete svaki dan. Hvala što me pratite, moji dragi gledatelji, pratite me dalje, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.